građane, vidi se dalje. Čekaj, i kad je onda tehnički ovaj dio? Znači, nakon što prođe... Koliko je dug taj most? 500 metara. Što je ozbiljno, ozbiljno. Tamo je tunel Polakovica, kilometar mjesta. Tamo se povezuje zapravo dva tunela. Iz tunela na most Papizan. Da, da, ima Polakovica, most i zahtjev. Zahtjev. Da, da. Dakle, evo, kad to znači, onda praktički je... Taj zadnji, kad više objekt, kad više objekt na trasu je završen, tuneli su probušeni oba, sad... To je to onda će... Da, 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 kada je ovo je odiglo, ovo je još diglo. Smo danas tijekom ovog boravka i u Splitsko-dalmatinskoj županiji, sada u Dubrovačko-neretvanskoj županiji, došli u Komarnu da vidimo kako se finaliziraju radovi na Pelješkom mostu, kao što smo čuli od predsjednika uprave Hrvatskih cesta, gospodina Škorića, od ministra Butkovića. Radovi na samom mostu su zaista došli u zadnjih praktički 10-15 dana do kraja siječnja. Slijedit će takozvano puno radno opterećenje mosta i nakon toga slijede tehnički pregledi, što znači da se sukladno najavama do konca siječnja 2022. godine dovršava izgradnja Pelješkoga mosta. Dobro napreduje i druga i treća faza, dakle to su dionice koje su na Pelješcu, koje radi Štrabak, ministru i Hrvatskim cestama. Zahvaljujem